Nogometaši Ivankovačkog trećeligaša Bedema zagazili su duboko u prvu fazu zimskog pripremnog programa. Trener Stjepan Bogdan na raspolaganju ima ogromnu većinu igrača iz prošlo jesenskog kadra, izuzmemo li kapetana Kirina koji je ove zime odlučio reći zbogom aktivnom igranju nogometa, a Ivankovačka momčad bit će oslabljena iza nadarenog Jeličića, nedavno podvrgnutog operativnom zahvatu križnih ligamenata, zbog čega mu predstoji poduža stanka. Do 6. mjeseca neće nastupati, tako da mislim da smo u odnosu na jesen čak i oslabljeni. Ima li ko novi? Pa od novih je Benjamin Marošević koji je došao iz Antina. Od Maroševića se očekuje unaprjeđenje napadačke igre, u tom segmentu Bedem je prošle jeseni potpuno zakazao. Statistika u ostalom sve govori, u 15 prvenstvenih utakmica Ivankovčani su postigli samo 12 pogodaka, uvjerljivo najmanje u odnosu na konkurenciju s trećeligaškog istoka. Imali smo problema i sa povredama igrača gdje su naša dva maltene napadača, Rajić, Sudar i Žgela, bili povrijeđeni 5-6 kola i tu je nastala naša neefikasnost. Ali ja se nadam da će na proljeće biti puno bolje. Tu je Marošević? Pa sigurno da on će predstavljati vjerojatno jednu dobru konkurenciju i mislim da će opravdati povjerenje što smo mu dali priliku da dođe kod nas. Dobra je vijest i to što se pouzdani Škof predomislio i odustao od nauma o napuštanju kluba koji je prezimio u zlatnoj sredini trećeligaške ljestvice. Bedem u tom okruženju želi ostati i nakon završetka proljetne dionice. Ambicije kluba su tu da eventualno zadržimo tu poziciju na kojoj smo sada 10. mjesto ili ako možemo popraviti za mjesto 2, ali nije ni greda što se kaže ako budemo bili 11. i 12. bitno da izbjegnemo dvije zadnje pozicije koje nas sele u niži rangi. Je li to upitno? Pa mislim da nije. Mislim da ćemo svakako, sigurno da ćemo ostati u ligi. Formu za proljetni nastavak prvenstva, osim gotovo svakodnevnim treninzima, nogometaši Bedema brusit će i kroz utakmice kontrolnog karaktera. Ukupno ih je predviđeno 9, a seriju su otvorili ogledom protiv Cibalinih juniora. Tvrda utakmica, puna tempa i borbenosti, okončana je minimalnom pobjedom Ivankovčana, jedan ali vrijedan zabio je Josip Rajić Sudar. Novu provjeru Bogdanovi dečki imaju sljedeće srijede kada će u Otoku odmjeriti snage s tamošnjim istoimenim trećeligašem.